Projekt povećanje zapošljivosti stručnjaka pomagačkih zanimanja pokrenulo je Društvo za psihološku pomoć iz Zagreba. Smatraju da će stjecanjem novih znanja sudionici projekta povećati svoju zapošljivost i konkurentnost na tržištu rada. Znamo da u ovo doba velike nezaposlenosti, svi oni koji znaju više, mogu više, imaju dodatne kompetencije, postaju konkurentni. Na taj način ćemo provodbom ovog projekta kojeg najvećim dijelom financira Evropska unija, ali onda grad Zagreb i sudjeluje također i Hrvatski zavod za zapošljavanje, ćemo za 35 stručnjaka koji su nezaposleni omogućiti da dobiju ona znanje i vještine koje, stjecajem okolnosti, nisu stekli prije u životu. Osim u Zagrebu, projekt će se provoditi i u tri slavonske županije, Osječko-baranjskoj, Vukovarsko-srijemskoj i Brodsko-posavskoj. 35 odabranih polaznika u sklopu projekta proći će kroz neka od 4 treninga. Jedno je trening iz savjetovateljskih vještina, dakle osnovnih vještina koje su potrebne u direktnom radu sa ljudima, od uspostavljanja kontakta do planiranja tretmana. Drugi trening koji je znatno kraći i se odnosi na samo prezentiranje pred poslodavcima. Treći se odnosi zapravo na takozvani job coaching, odnosno na pružanje podrške drugim nezaposlenim osobama pri traženju posla, pa onda i pomoći pri traženju posla u smislu organiziranja plana, traženja posla, donošenja odluka vezano za karijeru. I četvrti program se odnosi na program iz samozapošljavanja. Na predstavljanju projekta sudjelovali su i predstavnici Osječko-baranjske županije te Osječkog zavoda za zapošljavanje koji je ujedno i jedan od partnera projekta. Naša uloga je bila informirati nezaposlene osobe pomagačkih struka, znači psihologe, socijalne radnike, socijalne pedagoge, rehabilitatore i učitelje djece s posebnim potrebama o mogućnostima koje im se pružaju kroz ovaj projekt. Pa smo u smislu toga organizirali jedno grupno informiranje. Ono što je specifično za područni ured Osijek je da su na našem zavodu od tih struka najzastupljeniji psiholozi. I oni su među jednom od najfrekventnijih stručnjaka po nezaposlenosti u našem zavodu. Kao mjera se uzima oni koji ima više od 30. Njih konkretno u ovom slučaju ima 35 trenutno. Nama je drago da kao županija možemo učestvovati na predstavljanju ovakvih projekata koji se financiraju sredstvima Europske unije. Znači svi projekti koji će biti usmjereni dobivanje novih znanja kod naših ljudi koji su trenutačno nezaposleni, a visoko obrazovani, je jedan znak da će dobiti vještine i na taj način lakše doći do posla. Posebno kad se radi ovdje o specifičnim zanimanjima koje za istinu na prostoru naše županije vlada jedan nedostatak ovakvih kadrova. Projekt povećanje zapošljivosti stručnjaka pomagačkih zanimanja trajeće do ožujka 2013. godine, a njegova vrijednost je oko 150 000 eura.